Poštovani gledatelji, dobar dan. Ja sam Anton Oršulić iz Dnevnika izdvajamo. Danas konačna presuda Kemalu Čauševiću, bivšem ravnatelju uprave za neizravno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Rusija ponovno granatirala Kijev. Scholz planira razgovor sa Putinom. Prekinuta proizvodnja u rudniku mrkog uglja Zenica. Radnici traže isplatu plaća. Večeras 22. Večernjakov pečat. Ocjenjivački sud odabraće pobjednike uz prijedloge čitatelja. Kemalu Čauševiću, bivšem ravnatelju uprave za neizravno oporezivanje Bosne i Hercegovine, optuženom za pranje novca, Apelacijsko vijeće suda Bosne i Hercegovine izreći će danas konačnu presudu. U nastavku opširnije Amela Durmo. Suđenje Kemalu Čauševiću, bivšem direktoru Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, počelo je u julu 2017. godine, a prvostepena presuda suda Bosne i Hercegovine donesena je u maju 2021. godine. Kemal Čaušević je prvostepenom presudom osuđen na 9,5 godina zatvora za primanje dara i drugih oblika koristi, kao i za pranje novca. Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine je ukinulo dio te prvostepene presude u oktobru 2022. godine, koja se odnosi na pranje novca i stečene protivpravne imovinske koristi, i smanjio mu zatvorsku kaznu sa 9,5 na 5,5 godina zatvora. U toj prvostepenoj presudi Kemal Čaušević se navodi da je stupio u kontakt sa uvoznicima tekstila Karićem i Sadikovićem, te im obećao povlašteni status prilikom uvoza tekstila u vidu smanjenja iznosa za carinjenje bez detaljnih pregleda i priznavanje faktura, tražeći im da im kao protiv uslugu njemu daju po 1000 konvertibilnih maraka. Njih dvojica su pristali na takav dogovor i u toj presudi se navodi da je Čaušević time stekao ne manje od 1,7 miliona maraka. Na početku presude i Karić i Sadiković u ovom predmetu su osuđeni. Sadiković je osuđen na 2 godine zatvora zbog davanje dara pri uvozu tekstila, a Karić je na samom početku postupka osuđen na godinu dana zatvora. Dakle, izricanje drugostepene presude u ovom predmetu očekuje se u 13 sati u sudu Bosne i Hercegovine, kada ćemo konačno znati koliko će godina zatvora dobiti Kemal Čaušević. Bila je to kolegica Amela Durmo. Općinski sud u Sarajevu odredio je danas pritvor u trajanju od 30 dana za osumnjičenog Abdulaha Skaku. Pritvor je predložen zbog opasnosti od bjegstva i prikrivanja dokaza. Skaka je pod istragom zbog nezakonitog zapošljavanja 4 savjetnika te nezakonitog trošenja novca iz gradskog proračuna. Tereti se i za davanje dara u svezi s izborom predsjedatelja gradskog vijeća, a sve kako Bogić Bogićević ne bi mogao biti izabran za gradonačelnika Sarajeva. U sudu Bosne i Hercegovine nastavak glavne rasprave u stegovnom postupku protiv tužiteljice Dijane Kajmaković. Ured disciplinskog tužitelja tereti Kajmaković suspendiranu zamjenicu glavnog tužitelja po 3 točke stegovne tužbe za korištenje funkcije tužitelja radi pribavljanja koristi, miješanja u rad tužitelja, ponašanje koje šteti ugledu funkcije. Na ovom ročištu trebali bi biti saslušani Milanko Kajganić, glavni tužitelj tužiteljstva Bosne i Hercegovine, te tužitelji Džermin Pašić i Mirza Hukeljić. Rudari oba pogona Zeničkog rudnika, koji su jučer u drugoj smjeni odbili sići u jame, ni jutros nisu nastavili proizvodnju. Sindikat rudnika i jučer, nakon 4-dnevnog jednosatnog štrajka upozorenja, zbog nemogućnosti da ispuni zakonske obveze, otkazao opći štrajk, ali su rudari samoinicijativno odbili povratak na posao, dok, kako su kazali, isplate za ostale plaće i ostalih primanja. Iz rukovodstva rudnika naveli su kako je račun rudnika blokiran zbog 4,6 milijuna maraka potraživanja dobavljača, kao i tužbi bivših radnika, ali i kako rudnik zbog nedovoljne proizvodnje proteklih mjeseci u ovom trenutku nema dovoljno sredstava za rješavanje problema. Rudari očekuju kako će se u rješavanje ove situacije uključiti vladajuće društvo Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, ali i vlada federacije.
Radnici su došli na prozivku, prozvali se, vratili se kućama. Ne može u ovom trenutku, ja ne mogu reći, nego nemam informacije, imam neku informaciju da bi mogao ministar se sastati sa čelnicima elektroprivrede. Ljudi neće rat, vidjeli ste sami juče. Nema toga ko će i nagovoriti, ko bi, mislim, samo može ispa svađa, ne znam, juče ako ste bili ovdje, vidjeli ste s direktorom kad su pričali, to samo može doći do konflikta. Znači, neće ljudi, ljudi su u pravu, mi smo dobili i podršku, od, znači, pisano od upravnog odbora, krovnog sindikata. Danas se očekuje konačni dogovor o formiranju vlasti u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Prethodnih dana održano je više stranačkih sastanaka o ovoj temi. Nazire li se dogovor, čućemo u javljanju reporterke Ivane Vidmar. Naznaka tko će činiti vlast u Hercegovačko-neretvanskoj županiji još uvijek nema. HDZ Bosne i Hercegovine kao većinska stranka u Skupštini Hercegovačko-neretvanske županije od početka ovoga tjedna napravili su, organizirali pregovore prvo sa koalicijom SDP, DF, NIP, a potom i sa SDA, dok su jučer pregovarali sa HDZ 1990 i sa HRS-om. Međutim, još uvijek se ne može nazrijeti tko će činiti vlast. HRS inzistira na tomu da se radi na reformama i na konkretnom programu, dok su iz koalicije SDP, DF, NIP najavili kako neće biti kočničari u rješavanju bilo kakvih problema, te da žele da svi ministri budu i da rade u službi svih građana u ovoj županiji. Prethodno je predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine i HNS-a Dragan Čović najavio kako bi ovi pregovori trebali biti okončani do kraja svibnja, odnosno da bi se do tada trebala dobiti i nova vlada, ali ono što je naglasio jeste da jedino što se zna prema njegovim riječima da će na čelu vlade, dakle na mjestu premijera, biti žena. Evo što je još kazao. Dogovoreno je da idući tjedan idemo u realizaciju, da znamo koji su resori, da onda tek idemo prema osobama, kako bi, ne znamo, u narednih realno bi 1-2 tjedna imali i zakazanu skupštinu, odnosno izabranu vladu. Nakon 8 godina mislim da je krajnje vrijeme. Iako smo od ponedjeljka u više navrata čuli i to od strane svih predstavnika i pregovarača svih stranaka da će danas, dakle u petak, biti finalni dogovori, finalni pregovori i znat se tko će ući u vlast, danas još uvijek nemamo službenu potvrdu kada će biti sastanak, odnosno u koliko sati će se on održati. Naravno, mi ćemo nastaviti pratiti i čekati službene informacije, o čemu ćemo vas izvijestiti u sljedećim informativnim emisijama. Hvala, Ivana. Najmanje jedna osoba je poginula, a 15 je ozlijeđeno u ruskom napadu na bolnicu u Dnjepru, javlja BBC. Kijevska gradska uprava priopćila je kako su ruske snage tijekom noći izvršile novi raketni napad na ukrajinsku prestolnicu. Njemački kancelar Olaf Scholz izjavio je kako planira u dogledno vrijeme razgovarati sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. U nastavku i ostale vijesti svijeta. Ukrajinske vlasti tvrde da su oborile desetine projektila i bespilotnih letjelica koje je Rusija sinoć lansirala na Kijev, Dnjepar i istočne regije. Napadi su počeli u četvrtak navečer i nastavili do ranih jutarnjih sati. Nekoliko projektila pogodilo je ciljeve u regijama Harkiva i Dnjepropetrovska, saopštili su lokalni dužnosnici. U napadu na bolnicu u Dnjepru poginulo je najmanje jedna osoba, a 15 je ranjeno. Njemački kancelar Olaf Scholz najavio je da planira razgovarati s Vladimirom Putinom. Bjeloruski predsjednik sinoć je na ekonomskom samitu u Moskvi nagovijestio da je rusko nuklearno oružje već u Bjelorusiji. Morali smo pripremiti skladišta i druge stvari u Bjelorusiji. Sve smo to uradili. Zato je relokacija nuklearnog oružja počela. Japanska policija uhapsila je muškarca koji se sumnjiči za ubistvo 4 osobe, uključujući i 2 policajaca. Muškarac, kojeg je policija identifikovala kao 31-godišnjeg Masanori Aokija, krio se u kući svog oca nakon što je na ulici ubio žensku osobu, a potom i policajce koji su stigli na mjesto zločina. Policija je potvrdila da je posjedovao veću količinu lovačkog oružja. Osjećam olakšanje što je moja porodica na sigurnom. Radnici osiguranja na londonskom aerodromu Heathrow održavaju novi štrajk uoči jednog od najprometnijih perioda na tom aerodromu otkako je počela pandemija koronavirusa. Oko 1400 radnika osiguranja učestvuju u trodnevnom štrajku. Traže povećanje plata, ističući da su manje plaćeni nego radnici drugih londonskih aerodroma. Deseci tisuća ljudi očekuju se na skupu Srbija nade u Beogradu, na koji je pozvao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić.
Mediji iz te zemlje javljaju kako su u Beograd od jutros iz cijele zemlje počeli pristizati autobusi s pristalicama Vučićevog SNS-a. Predsjednik Srbije ovo okupljanje, za koje kaže kako će biti najveće u povijesti zemlje, najavio je nakon što su proteklih tjedana organizirani sve masovniji prosvjedi građana Srbija protiv nasilja. Sinoć je i vlasnik jedne komercijalne televizije najavio ukidanje reality televizijske emisije o kojoj se najviše govori u kontekstu promoviranja nasilja. Ukidanje reality programa jedan je od glavnih zahtjeva s prosvjeda Srbija protiv nasilja. Sveučilišnom profesoru Milošu Koviću i odvjetniku Goranu Petronijeviću iz Beograda ukinuta je zabrana ulaska u Bosnu i Hercegovinu, izjavio je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić. Odluka je donesena na temelju procjena nadležnih službi. Granična policija Bosne i Hercegovine u ožujku prošle godine nije dopustila Koviću i Petronijeviću ulazak u Bosnu i Hercegovinu uz obrazloženje kako predstavljaju sigurnosnu opasnost. Danas se obilježava 31. obljetnica formiranja logora Trnopolje kod Prijedora. Kroz ovaj logor prošlo je više tisuća osoba. U Trnopolju je reporter Armin Pašić koji ima više informacija. U mjestu Trnopolje koje je 12 km udaljeno od Prijedora danas je obilježena 31. godišnjica od formiranja istoimenog logora. Iako su prošle tri decenije, bolna sjećanja i danas su prisutni kod svih onih koji su prošli kroz Golgotu ovog logora. Živi su i kažu imaju dužnost i obavezu da pričaju, odnosno da svjedoče o svemu onome kroz što su prolazili u zgradi koja se nalazi iza mojih leđa. Teška sjećanja na te dane s nama je podijelio i Fikre Tavić, poznati kao čovjek iza žice, čovjek čija je fotografija koju su napravili britanski novinari 90-ih obišla svijet. Predlažem da u nastavku poslušamo izjave. I danas dani ne bi nikada posjetio da nije to što se desilo. Znači, dolazimo ovdje samo da kažemo da je ovdje bio masakar na civilnim stanovništvo, znači na narod koji nije se bukvalno ni odapro nikome, koji je pobijen, doveden, što nismo pokućama da vas u logore da ih poubije i masakriraju. Kod kuće, dok sam bila u Tokovima, ubili su muž pred kućom. Čerka je to sve gledala. I onda smo došli ovdje, sabirni centar je bio u Tokovima. Kod stadija, onda smo došli ovdje, bili smo ovdje 4 dana, što da vam pričam, jezivo. Dolazimo jer smatramo da imamo obavezu kao preživjeli, da podsjećamo na sve ono što se desilo ovdje, da podsjetimo na sve one naše bivše sapatnike kojima je, da kažem, ovo bila logor, Trnopolje bio posljednja stanica u njihovim životima, da kažemo da nismo zaboravili, da ćemo sačuvati sjećanja, da ćemo izgradnjom evo i ove spomen sobe ovdje koja se privodi kraju ostaviti trag. Kroz logor je inače prošao više od 20.000 ljudi. Prema presudama Haškog tribunala rečeno je kako je također logor Trnopolje bio i logor za žene i djecu. Neke su od njih su i silovane, a dogodilo se i ubistvo jedne bebe. Logor je otkriven 5. augusta 1992. godine kada su britanski novinari dakle napravili fotografije izgladnjelih i izmučenih logoraša. Već je 21. augusta njih oko 200 odvedeno je, a kasnije je utvrđeno da su ubijeni na lokalitetu Koričanske stijene. Poruka koja je poslana sa današnjeg obilježavanja jeste da se nikada ne zaboravi i ne ponovi. Bio je to kolega Armin Pašić. Prijevremeni izbori za gradonačelnika Živinica bit će održani u nedjelju 28. svibnja, a na glasačkom listiću je 5 kandidata. Izborna šutnja počeće sutra u 7 sati i trajaće do zatvaranja biračkih mjesta, priopćeno i Središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine. U središnji izborni spisak za prijevremene izbore u Živinicama upisan je ukupno 55.281 birač. Odluka o održavanju prijevremenih izbora za gradonačelnika Živinica SIP je donio zbog smrti gradonačelnika Samira Kamenjakovića.
U Bijeljini su otvoreni majski pulmološki dani, koji su okupili veliki broj pulmologa i stručnjaka iz cijele regije. Otvorenje je pratila Ivana Trbić. Tako je, u Bijeljini su otvoreni majski pulmološki dani, 31. po redu. Ove godine okupili su oko 140 ljekara, ali i predstavnike farmaceutskih kuća. U fokusu će biti maligno oboljenje i uloga pulmologa u post-covid periodu. Pa poslušajmo šta su rekli naši sagovornici. Pulmologija mora koračati velikim koracima u budućnost, jer mi se srećemo sa brojnim nezaraznim, ali nažalost i malignim bolestima koje nas opterećuju. Astma, hronična opstruktivna plućna bolest, u novije vrijeme pojava tuberkuloze, već pomenute od strane kolege Durunjića virusne infekcije i ko će znati kakve nove pandemije, ali i ekspanzija malignih oboljenja koja je na našim prostorima izuzetno prisutna, sve to čini da je pulmologija u žiži naših interesovanja. Pulmologija na ovim prostorima, činim se, ulazi u jedno dobro, odlično vrijeme, počeo od novembra prošle godine, kongresa u Kamenici, potom u Nišu, skorašnji u Kragujevcu. Ovo samo doživljavam kao jedan kontinuitet u zajedničkom radu svih naših institucija koji sarađuju, a na dobrobit naših pacijenata. Majski pulmološki dani trajaće danas i sutra. Ljekari koji prisustvuju će izložiti svoja istraživanja i rezultate do kojih su došli u praksi. Toliko od naše ekipe iz Bijeljine. Hvala Ivana. Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine saopćile su da će sezonski putnički vlak Sarajevo-Ploče-Sarajevo ponovno prometovati od 2. srpnja do 27. kolovoza. Promet će se odvijati petkom, subotom i nedjeljom. Polazak vlaka iz Sarajeva planiran je u 7:15, a dolazak u Ploče u 10:36. Večera se održava 22. večernjako pečat, a prenos dodjele nagrada možete pratiti u programima BHRT-a od 20:00. Pobjednike će odabrati ocjenjivački sud večernjakova pečata, a u obzir će se uzeti prijedlozi čitatelja za osobu godine u Bosni i Hercegovini. Također, čitatelji koji budu predlagali svoje favorite, kao i svake godine, i ove sudjeluju u nagradnoj igri večernjakova pečata. U povodu smrti redovitog člana Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, akademika Dževada Karahasana, koji je preminuo 19. svibnja, Akademija danas organizira komemorativnu sjednicu. Na komemoraciji će govoriti dopisni članovi Akademije Mile Babić, Slobodan Blagojević i Mile Stojić. Za svoj rad Karahasan je nagrađen brojnim priznanjima, a jedna od najznačajnijih je Goetheova nagrada za književnost. U Gazi Husrebegovoj biblioteci promovirana je zbirka pjesama bosansko-hercegovačkog i austrijskog književnika Damira Abdullaha Saračevića pod nazivom Slika u ogledalu. Zbirka je izraz divanske poezije u suvremenom vremenu. Damir Saračević zbirku pjesama Slika u ogledalu pripremao je 12 godina. Želja mu je bila da govorom duše oživi tradiciju divanske poezije te opiše pokušaj ljudskog bića da pronađe skrivenu čežnju i smisao. Ja sam pokušao da se malo naslonim na tu tradiciju divanske poezije, da dam svoj doprinos oživljavanju divanske poezije na bosanskom jeziku. To je forma, a suština zapravo je u tome jedino ako je živa riječ, da ona može da budi srca i da budi ljepot. I eto, ja se nadam da ima i živih riječi u tim pjesmama. Zbirka je izraz divanske poezije u savremenom vremenu, a Saračevićev doprinos toj ideji pjesme jeste da su njegove pjesme himne Bogu. Tu će još trebati ovom pjesniku da u toj divanskoj poeziji da uči i izražava se, no kao pokušaj to je nešto novo, jedan novi glas, nešto što je osvježavajuće za ukupnu bosansko-hercegovačku poeziju. Njegova pjesma nije antropocentrična, nije uskogruda, nije, rekao bih, od zemaljskih strana, dakle on u svoju pjesmu ne unosi ove takozvane moderne civilizacijske sadržaje, nego je zapravo njegov lirski subjekt u naporu da pjesmu zapravo pretvori i, ako hoćete, u dovu, u molitvu.
Uz promociju knjige upriličen je i zabavno-umjetnički dio programa na kojem su nastupili Eldin Husejnbegović, Enes Ukić, Latif Moćević i ženski hor Gazel. U Neomu se do nedjelje održavaju 16 sportskih susreti kliničkih centara i bolnica Bosne i Hercegovine. Ove godine je prijavljeno rekordnih 700 učesnika iz 29 zdravstvenih ustanova iz Bosne i Hercegovine. U priopćenju se ističe kako je ovo jedinstvena prilika da svakodnevnica i težak i stresan posao koji prati zdravstvene djelatnike, barem na trenutak odu u drugi plan. Organizatori su poželjeli svim ekipama da u fer i poštenoj igri postignu dobre uspjehe na sportskim terenima. Košarkaši Igo Keje obranili su naslov prvaka Bosne i Hercegovine. U sinoćnjoj trećoj utakmici finalne serije play-offa tim iz Laktaša je savladao Borac, te je tako ukupnim rezultatom 3:0 stigao do 9. naslova prvaka naše zemlje. Ekipa Igo Keje odbranila je naslov košarkaškog šampiona Bosne i Hercegovine u vrlo uzbudljivoj trećoj utakmici finalne serije. Igo Keje je pobjedila Borac nakon produžetka, utakmica završila 89-83, tim iz Laktaša tako je sa 3:0 u seriji savladao Borac i osvojio 9. naslov šampiona naše zemlje u svojoj istoriji. Igo Keje je bolje počela, vodili su domaći sa 6 razlike u prvoj četvrtini, međutim Borac je nakon toga povezao nekoliko kvalitetnih minuta, oni su poveli, međutim do kraja poluvremena ponovo Igo Keje vraća razliku, otišlo se na odmor sa 40-34. U nastavku Igo Keje je vrlo brzo došla do najveće prednosti plus 16 i kada se činilo da će lagano privesti i utakmicu i seriju na svome kraju, Borac se fantastično vratio ovu utakmicu i odveo susret u produžetak. Gavrić je pogodio šut sa sirenom za 74-74. U dodatnih 5 minuta ipak iskustvo i kvalitet Igo Keje dolaze do izražaja. Prelomila je trojka Crawforda i na kraju pobjeda 89-83 za naslov prvaka tima iz Laktaša. Najbolji kod pobjednika Crawford, apsolutni heroj tima iz Laktaša sa 35 poena, Đorđević je postigao 15, kod borca za Banja Lučane Rebec 24 poena, Langović je postigao ukupno 23 poena. Igo Keje slavi 9. naslov prvaka Bosne i Hercegovine u istoriji kluba. Federalni hidrometeorološki zavod izdao je narančasto upozorenje zbog jakih lokalnih pljuskova. Upozorenje se odnosi na područja središnje, istočne i sjeverne Bosne, te se odnosi na vremenski period do večeras. Uz jače pljuskove lokalno može pasti 15 do 30 litara kiše za 1 sat, što može uvjetovati probleme sa bujicama. To bi bilo sve u Dnevniku. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav.